Dobar vam večer, poštovani gledatelji. Novi dan, nove crne brojke. Hrvatska ima čak 9894 nova slučaja zaraze koronavirusom. Osječko-baranjska županija broji 376 pozitivnih nalaza od 728 obrađenih uzoraka. U zadnja 24 sata umrla je jedna osoba iz Osijeka u dobi od 94 godine. Hospitalizirana su 74 pacijenta, od kojih je 10 u respiracijskom centru. A sada odlazimo do Valpova. Više od 55 milijuna kuna vrijedni su projekti koji su u tijeku u ovom slavonskom gradu, a za koje je osigurano i značajno sufinanciranje iz fondova Europske unije i drugih izvora. U ovoj 2022. godini pripremaju započeti projekte vrijedne čak 200 milijuna kuna. Nova godina i novi izazovi za Valpovačku gradsku upravu. U tijeku je realizacija 12 projekata započetih u ranijim godinama i sufinanciranih iz fondova Europske unije. Među njima su i veliki projekti kao što su parkovni biseri Slavonije, zona malog gospodarstva 2, izgradnja društvenog centra kao i Valpovačkog poduzetničkog centra. Ali ono što je najbitnije da gledamo što više sredstava povlačiti iz Europske unije. Vrijednost ovih projekata je preko 55 milijuna kuna, od kojih je više od 70% financirano europskim sredstvima. Što svakako želim istaknuti da koristimo naravno i natječaje naših resornih ministarstava, tako smo i ove projekte, a i one koje smo završili, prijavili na javni poziv Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije. A možda i najbolji primjer privlačenja novca iz fondova Europske unije za projekte koji su od više struke koristi za stanovnike Valpova je projekt Priče o kulturnoj ostavštini Matije Petra Katančića. Zahvaljujući njemu, grad će među ostalim dobiti novu vizuru svojeg središta, a vrijedan je oko 17 milijuna kuna. Bilo je ono upitnika na koji način ćemo to financirati. Preko ITU mehanizma povukli smo nekih 40% sredstava, odnosno 6-7 milijuna kuna, i ostalo je ovaj drugi dio za financiranje, a to je iznos oko 10 milijuna kuna. Prijavili smo na poziv Ministarstva regionalnog razvoja i krajem prošle godine dobili smo gotovo 6 milijuna kuna na tom pozivu. U 2022. u Valpovu će nastaviti započete projekte, ali imaju i brojne nove u raznim fazama realizacije. Unatoč tome odlučili su donijeti konzervativan proračun za ovu godinu koji iznosi 70 milijuna kuna, no koji će ipak po potrebi zasigurno doživjeti rebalanse kako bi se u njega uvrstilo projekte kako budu odobreni. Ono što svakako želim naglasiti da imamo već 18 projekata za koje imamo spremnu građevinsku dozvolu, čekamo natječaj, čekamo nekakva sredstva sufinanciranja iz fondova Europske unije ili resornih ministarstava. Imamo više od 15 projekata za koje čekamo ishođenje građevinskih dozvola. Tako da gledamo da kažem da budemo spremni za sve situacije. A ukupna vrijednost ovih projekata premašuje 200 milijuna kuna. U ovoj godini nastavljaju se i pripreme za izgradnju novog vrtića u gradu Valpovu, a priprema se i dalji nastavak projekta kulturne baštine Matije Petra Katančića. Prošla godina ipak je bila bolja nego pretprošla za turizam u općini Bilje. Otvaraju se i neki novi smještajni kapaciteti, a uz potencijalno popuštanje mjera i povratak turista, nadu za rezultate barem na razini iz 2019. daje i nova internetska stranica turističke zajednice, na kojoj posjetitelji u kratkom roku mogu doći do najvažnijih informacija. Turisti informacije o smještaju, prirodnim ljepotama i drugim odredištima želi dobiti brzo, jednostavno i na pregledan način. Tim načelima vodili su se u turističkoj zajednici Bilje pri izradi nove internetske stranice. Posao je odradila osječka IT tvrtka. Pokušali smo izvući ono najbolje što bi zapravo svima korisnicima na kraju krajeva dobro došlo. Od mobilne verzije, znači da dobro funkcionira na mobilnoj verziji, pošto je danas to nekakav standard i realno većina će i tako biti na mobitelu posjeta web stranici, a s druge strane htjeli smo opet imati nekakav taj lijepi prezentacijski dio gdje smo uspjeli to, nadam se, dobiti kroz ove predivne fotografije Kopačkog rita i cijele zapravo Baranje. Smještajni kapaciteti na jedno mjesto, atrakcije kao i kalendar događanja koristit će svima onima koji istražuju svoje iduće odredište za odmor. To je Park prirode Kopački rit. Posebno smo izdvojili kompleks dvorca Tikveš koji se nalazi u sklopu parka i koji će se uskoro otvoriti. Iako smo očekivali prošle godine, ali to će se ipak dogoditi ove godine.
Tu smo naravno izdvojili i ekocentar Zlatnu Gredu sa svojim adrenalinskim parkom, sa edukativnim programima, raznim vožnjama i drugim aktivnostima. Tu je izletište Eko gospodarstvo Orlov put koji opet ima jednu posebnu priču. Tu smo naveli i dvorac princa Eugena Savojskog u Bilju, iako je trenutno naznačeno da je pod obnovom, ali naravno to je isto jedna atrakcija koja će danas sutra biti na raspolaganju. Obzirom kako se razvoj općine temelji i na poljoprivredi, na novoj stranici naći će se i ponuda lokalnih OPG-ova. Većina fotografija djelo su Marija Romulića. Fotografije su većinom nastajale tako u arhivi, bilo je jako malo niko je trebalo napraviti u principu za samu stranicu. A arhiva je bogata i obimna, tako da se moglo, ja mislim, naći jako lijepih i atraktivnih fotografija koje mogu kvalitetno prezentirati ovo područje. 2021. bila je bolja za turizam u Bilju nego 2020. Na 60% dolazaka i 20% noćenja su u odnosu na 2019. Ove godine uz potencijalno popuštanje mjera, ali i uz novu internetsku stranicu, u općini očekuju i bolje rezultate. Paketi života stigli su u ruke onih najpotrebitijih. Humanitarna udruga Rijeka ljubavi pobrinula se za 3500 članova obitelji i osigurala im obroke za mjesec dana. 17 prehrambenih i 5 higijenskih proizvoda, ali i slatkiši za najmlađe, čini pakete života koji su na raspolaganju osječkim siromašnim obiteljima, a po njih mogu doći svaki dan u najtopliju osječku udrugu Rijeku ljubavi. Nešto najljepše što se dešava u Rijeci ljubavi, a to je podjela paketa života. Tome se svi raduju. Cijeli grad je ono obasan suncem, vidite, uveličava ovu radost, ovo bogatstvo, ovu ljepotu. Svi izlaze van sa osmijekom na licu. Presretna sam, a pojavi se i koja suza, ali to je suza radosnica. A ne samo to, čak i pjevaju. Uključili smo, povećali smo broj. Imali smo 1000 obitelji, sad smo primili još, jer mi dobivamo svaki dan i donacije. Kao što vidite, nas, naši donatori, dobročinitelji ne zaboravljaju. Ovim podjelama svakom su korisniku osigurani obroci za sljedećih mjesec dana. A podjela paketa nastavlja se sve do 28.1. svakim radnim danom od 10 do 12 sati. Odnedavno, kaže Čučak, na popisu imaju dodatne 94 obitelji kojima pomažu. Koliko evo često dolazite ovdje u Rijeku ljubavi? Pa skoro, pa 13-14 godina to dolazim. Pa da, normalno tu hranu dobivam. Što dobijete u paketima? Pa dosta, bude i ulja, bude svega svačega bude. Jeste zadovoljni? Jesam. Ili ima nešto što vam se posebno sviđa u ovim paketima koje dobijete? Pa ima dosta svega. Mogu stvarno zahvaliti ta Štefici, stvarno ima i ulja, ima svega što malo prije rekla mi kolegica. Ne mogu se žaliti, mogu živjeti s tim. Želja mi je, vjerujte, želja mi je da to se nikad ne zaustavi. I da se smanje redovi, ali toplo se nadam da će biti i bolje. Ljubav prema potrebitima govori koliko je čovjek velik u svojoj ljudskosti, zaključuje Čučak. Kulinarski show, edukativne radionice, 1900 četvornih metara izložbenog prostora, preko 90 izlagača iz Hrvatske i inozemstva, te više stotina vrsta crnog i bijelog vina. Sve to očekuje posjetitelje ovogodišnjeg osječkog Vajnosa, sajma vina, delicija i ugodnog življenja. Vajnos je najveći vinski sajam izvan Zagreba, a nakon prošlogodišnje stanke krajem ovoga mjeseca, 28. i 29. vraća se u Osijek, i to po sedmi put. Osim što je sajam savršeno mjesto za sve enokusce, on je i mjesto za povezivanje proizvođača te odlična prilika za promidžbu vina istočne Hrvatske. Preko 50 gostiju iz svijeta, trgovine, prodaje, influencerstva, novinarstva vinskoga, doći iz cijele Hrvatske i iz drugih zemalja poput Engleske, Nizozemske, Poljske, Slovenije, Mađarske i Srbije, kako bi svjedočili onome što ova regija raspolaže u velikoj kvaliteti, to su božanstvena vina. U dvorani Gradski vrt na 1900 četvornih metara izložbenog prostora tako će se naći preko 90 izlagača s više stotina vrsta svojih najreprezentativnijih vina.
bit će tu vinari, ali bit će isto tako i proizvođači delicija i slično. U svakom slučaju fokus je na našim lokalnim proizvođačima, dakle još jednom ponavljam, Slavonija i Podunavlje, uz brojne goste iz drugih hrvatskih regija, uz goste iz susjednih država, iz Mađarske, iz Bosne i Hercegovine, iz Srbije, iz Makedonije. No osim vina i drugih delicija, Vajnos nudi i zanimljive popratne sadržaje. Svi oni koji dođu, osim što će moći isprobati, govorimo nekoliko stotina vina i divnim delicijama, moći će uživati u cooking show na velikoj pozornici, gdje će 4 lokalna kuhara pripremati sjajne delicije koje ćemo potom sljubljivati s vinima. Tradicionalno će se na Vajnosu održati i edukativne radionice, ovoga puta njih čak 9. Uvodnu radionicu o alzaškim vinima će u petak 28. održati jedan od tek 270 svjetskih master sommeliera Erik Zwiebel iz Engleske. Imat ćemo ekskluzivne goste iz Mađarske, poput vinarija Šauška, prvo predstavljanje u Hrvatskoj, pa Mihael Gross iz Austrije, prvo predstavljanje u Hrvatskoj sa 8 vina, od kojih je najmanje ocjenjeno 97 bodova nedekanterovim ocjenjivanjima. Božu Aleksandrovića iz Srbije, koji 15 godina ne nastupa na nijednom festivalu ni u Srbiji, ali ovdje doći će i predstaviti svoje najbolje vino, Rodoslov. Pa imat ćemo gosta iz Hercegovine, Josipa Brkića, koji će rastočiti posebnu bocu, posljednju bocu svoga najspektakularnijeg vina, Limuzina. Valja napomenuti kako se 7. Vajnos održava u stroge epidemiološke mjere, pa je tako ulaz dozvoljen isključivo uz predočenje COVID potvrde. Više informacija o ulaznicama i cijenama bit će objavljeno ovoga petka, a nalazit će se na mrežnim stranicama i društvenim mrežama Vajnosa. Što se o komunikacijskim vještinama, IT u pisanju EU projekata ili poduzetništvu može naučiti za 60 minuta? Mogli su to doznati svi koji su prisustvovali takozvanim brzinskim edukacijama u Osječkoj staroj pekari, održanim u okviru projekta Network identifikacija i aktivacija osoba u NEET statusu. Brzinske edukacije namijenjene su prvenstveno mladima u potrazi za poslom koji se žele dodatno osnažiti za nastup pred budućim poslodavcem. Savjeta je puno, ali se sve uglavnom vrti oko nekoliko najvažnijih stvari. Osim da ljudi budu svoji, da budu autentični, da se dobro pripreme i da u svojoj komunikaciji budu uljudni i da nikako ne dođu neuvježbani pred publiku ili pred svoga budućega poslodavca. Isto tako da u svojoj komunikaciji istaknu da su posebni, zbog čega oni baš trebaju dobiti posao ili obavljati neki posao i koje bi koristi taj poslodavac treba imati od njih. Današnje mlađe generacije nemaju problema s tim da kažu i koliku plaću bi željele, ali nekadašnje generacije su to imale, pa smo i danas recimo i posebno obradili taj dio i ja se nadam uspjeli. Tomislav Levak i Nefreteta Zekić Eberhard održali su predavanje o komunikacijskim vještinama. Kažu kako se puno toga kod mladih promijenilo u komunikaciji nakon pojave društvenih mreža i komunikacijskih platformi. Pažnja je kraća, rečenice su kraće, često se nažalost ne pazi osobito u verbalnoj pisanoj komunikaciji na gramatiku i na pravopis i to su stvari osobito na koje trebamo upozoriti u ovakvim edukacijama. Održane su i brzinske edukacije o IT u pisanju EU projekata i poduzetništvu, a namijenjene su takozvanoj NEET generaciji, odnosno mladima od 18 do 24 godine, koji više nisu u sustavu obrazovanja, ali ni u sustavu rada. Radionice su osmišljene u sklopu projekta Network identifikacija i aktivacija osoba u NEET statusu. Dakle, mi tim projektom želimo osnažiti mlade osobe da se uključe u tržište rada, ako ne u tržište rada, onda u programe obrazovanja koje nudimo u sklopu našeg projekta. Projekt provodi Osječka udruga Spiritusa s odazivom na brzinske edukacije i više su nego zadovoljni. Nogometaši Osijeka glavni dio zimskih priprema odrađuju u Poreču. U istarskoj bazi bijelo-plavi će odigrati i 3 prijateljske utakmice, a očekuje se i novo pojačanje koje bi im se moglo ondje pridružiti. Intenziviraju se treninzi bijeloplavih u Poreču gdje će odraditi najznačajniji dio priprema za drugi dio sezone. Nogometaši Osijeka ondje će odigrati 3 kontrolne utakmice. Prva je na rasporedu u subotu protiv Ljubljanske Olimpije, zatim su im protivnici mađarski Haladaš i slovenski Tabor. Trener Nenad Bjelica nastojat će pronaći početni sastav za prvi susret nastavka prvenstva protiv Slaven Belupa 29. ovog mjeseca. Malo smo se kompletirali u odnosu na prošli tjedan jer nam se priključio Laslo, priključio nam se Mjerez, isto tako Jose Antonio Caro je tu.
24 igrača plus 3 vratara danas u treningu, još uvijek Nejašmi, Čercek i ko nam je još, Jugović su nam izvan, Barešić izvan treninga. Idealni uvjeti za trening, idealni uvjeti u hotelu, stvarno imamo sve što nam je potrebno za dobre pripreme. Zbog bolesti u Osijeku je ostao Indukit. Vidjet ćemo koliko će to sve skupa kod njega trajati, nadamo se da neće dugo i da pri povratku će već biti u stanju nastaviti sa treninzima. Ovi svi ostali dečki dobro marljivo rade. Na fizičkoj pripremi naravno da se puno više radi u ova 3-4 tjedna. Na fizičkom dijelu, ali i svemu ostalom, automatizmima prema naprijed, prema nazad, u tranziciji, sve to treniramo, sve to poboljšavamo, pokušati još više to unaprijediti. Neki igrači prošle pripreme nisu s nama prošli, kao Bartolec, Filić, sad ima par novih koji isto se trebaju prilagoditi na te zahtjeve u igri i na tome ćemo raditi. Istovremeno radi se i na dovođenju igrača, pa se uskoro očekuje i prvo pravo pojačanje, a koje bi se moglo priključiti u vrijeme priprema. Odbojkašice ENA Vukovara imale su iza sebe odličnu polusezonu i u Superligi su završile godinu na 3. mjestu, odmah iza dvije najbolje ekipe Hrvatske, Marina Kaštele i Zagrebačke Mladosti. Cilj kluba je i u drugom dijelu sezone nastaviti s dobrim igrama i rezultatima i plasirati se u play-off prvenstva u borbi za naslov prvaka Hrvatske. Odbojkašice ENA Vukovara, vođene trenericom Ivanom Džamarijom, završile su 2021. godinu sa 8 pobjeda i 2 poraza u 10 odigranih utakmica, te imaju dvoboj manje od ostalih ekipa. Sigurno 3. mjesto drže sa 2 boda više od 4. Dinama i to je rezultat koji je sasvim sigurno zadovoljio sve u klubu. Superliga je inače ove sezone dosta izjednačena, pa smo vidjeli niz možda i neočekivanih rezultata, gdje osim vodeće dvije ekipe svatko svakoga može pobijediti. Vukovarke su tako jedina 2 poraza doživjeli od ekipa iz Kaštele, Marina Kaštele i OK Kaštela, a u posljednjem kolu prošle godine. Vukovarke će i ranije krenuti u natjecanja od ostalih ekipa jer imaju zaostali susret iz 10. kola kojeg će odigrati s prvakinjama Zagrebačke Mladosti u svom gradu, a onda samo 5 dana kasnije u drugom derbiju također na svom parketu odigraće i drugi derbi i to protiv Marine Kaštele 22. siječnja. Cilj kluba svakako je plasman među najbolje ekipe lige u play-off i doigravanje za prvaka Hrvatske, što je i realni domet ekipe s obzirom na prikazane igre u jesenskom dijelu natjecanja. A pokazale su i kako se mogu nositi s najboljim ekipama, pa sasvim sigurno nije nemoguće očekivati i pokoje iznenađenje u 2 spomenuta derbija koja dolaze ovog mjeseca u Vukovaru. Vukovarke su inače u igri i u drugom natjecanju Kupu Snježane Ušić, trebaju odigrati dvoboj četvrtfinala protiv Zagrebačke Mladosti također na svom terenu. Srijeda nam je u Slavoniju i Baranju donijela zubato sunce. Hoće li ostati hladno kako i priliči siječnju ili će ipak sljedećih dana malo zatopliti, doznajte u prognozi Kristijana Božarova. Sutra će na području Slavonije biti pretežno ili djelomično sunčano i suho vrijeme. Vjetar slab do umjeren zapadnih smjerova. Jutarnja temperatura između -8 i -4, a najviša dnevna između 1 i 4 Celzijeva stupnja. U Osijeku i okolici sutra će biti pretežno ili djelomično sunčano. Vjetar slab do umjeren zapadnog smjera. Jutro hladno uz temperaturu između -7 i -4, a najviša dnevna temperatura od 1 do 3 stupnja. U petak će biti djelomično ili pretežno sunčano uz slab i umjeren zapadni i sjeverozapadni vjetar. Temperatura u blagom porastu, tako da će jutarnja biti između -5 i -1, a najviša dnevna između 6 i 9 Celzijevi stupnjeva. Nešto toplije će biti i u subotu, uglavnom uz djelomično sunčana i oblačnija razdoblja. Vjetar slab i umjeren sjeverozapadni. Jutarnja temperatura između -3 i 1, a najviša dnevna od 5 do 8 Celzijevi stupnjeva.
Bilo je to sve u vijestima. Ostanite i dalje uz naš program i u nastavku, među ostalim, pogledajte kulinarsku emisiju Iz kuhinje s ljubavlju. Želimo vam ugodan ostatak večeri uz STV. Doviđenja.